Badem je drvena stabiljka iz porodice ruža, jestive jezgre ploda. Biljka dosegne visinu od 4 do 9 metara s bijelo-ružičastim cvjetovima i koštuničavim plodovima. Badem nazivamo mendula, mandula i mindol. Drvo naraste do 4 metra visine, a listovi su duguljasti, šiljasti i nazubljeni na rubu. Cvate ružičastim cvjetovima već od januara. Bademovo stablo je srodno breske i šljivi i marelici, s tom razlikom da se kod njega ne koristi meso ploda, već takozvana koštica, odnosno sjemenka koja se bere u kasnu jesen. Sjemenka marelice je toliko slična bademu da se zajedno sa njime koristi u proizvodnji marcipana. Postoje mnoge vrste koje se međusobno razlikuju po obliku i po okusu, slatkom ili gorkom. Dok se slatki badem koristi u prehrani, iz gorkih sorti se proizvode različiti bademovi ekstrakti badem je najlužnatiji orašasti plod što znači da u tijelu ne stvara kiselu reakciju osim toga u njemu je veoma uravnotežen sastav hranjivih tvari tako da je poznat kao najzdraviji i najcjelovitiji orašasti plod slično jabuci i među voćem bademi su najbolji izvor vitamina e a vaše tijelo ovaj vitamin najbolje apsorbuje upravo iz badema ova činjenica je utoliko važna za one koji žele imati mišiće jer vitamin e djeluje preventivno na moguća istezanja mišića i upale poslije i prije treninga nekoliko badema dnevno bit će sasvim dovoljno da što prije i bezbolnije uočite rezultate napornog treninga također vitamin ne djeluje antioksidantno u bademu nalazimo i mnoge vitamine b kompleksa naročito nijacin te brojne minerale od kojih izdvajamo kalcijom kojim je badem najbogatiji među orašastim plodovima